Evo, ja se sada što pozvam, zahvaljujem se što ste se odazvali konferenciji za medije, gdje ću se osvrnuti na biti dvije teme, a to su nadolazeći dopunski izbori koji se imaju održati u nedjelju za općinska gradska vijeća i županijske skupštine, te odluka Ustavnog suda o istima, odnosno jesu li isti u skladu sa Ustavom Republike Hrvatske ili pak ne. Naime, u nedjelju se u više od 80 općina i gradova te nekoliko županija imaju održati dopunski izbori na kojima će predstavnici nacionalnih manjina ponovno glasati za općinska gradska vijeća ili pak županijske skupštine. Prvo se za to odnosi na nacionalno miješane sredine, gdje se na redovnom izbornom svibnju takozvana manjinska kvota vijećnika nije ispunila. Što znači da će predstavnici, recimo srpske nacionalne manjine, u nekih izaći u 60 općina i gradova diljem Hrvatske i ponovno glasati. Drugi put u 4 mjeseca za istu instituciju. Izbori bi trebali biti festival demokracije, novi izbori su festival nejednakosti hrvatskog naroda sa predstavnicima nacionalnih manjina. Jer isti mogu dva puta glasovati za istu instituciju, dok je hrvatskog naroda to omogućeno samo jedan put. Što znači da će nakon ove nedjelje moći doći do promjena političkih snaga u brojnim gradovima i općinama, u općinskim gradskim vijećima, jer se ovim izborima u biti poništava biračka odluka većine. Nažalost, ovaj način izbora omogućen novim zakonom o lokalnim izborima, koji je ove godine izglasan prvenstveno zahvaljujući amandmanima Furija Radina, Roberta Jankovića i SDSS-a koji su usvojeni i na taj način omogućili manjincima da dva puta glasaju za istu instituciju. Smatramo da to nije ni u skladu sa Ustavom i sa brojnim drugim zakonima u Republici Hrvatskoj. Moram napomenuti da će ovi izbori dodatno koštati nekih 10 milijuna kuna u svim tim općinama i gradovima, ali isto tako moram se osvrnuti na tromost Ustavnog suda. Naime, mi smo još polovicom veljače, točnije 25. veljače, sam ja osobno kao saborski zastupnik podnio Ustavnom sudu zahtjev za ocjenu ustavnosti zakona o lokalnim izborima koji omogućava pripadnicima nacionalnih manjina dvostruko pravo glasa za istu instituciju i dan danas, evo, 7 mjeseci od naših zahtjeva odgovora nema. Pitamo se što čeka Ustavni sud, zašto nije donio odluku, bila ona pozitivna ili negativna, po nas za prije samih dopunskih izbora. Naime, ukoliko Ustavni sud potvrdi da smo bili u pravu, što će se onda dogoditi? Hoće li se raspustiti sva općinska gradska vijeća i županijske skupštine u kojima su ili za koje su provedeni dopunski izbori, ili hoće li se odluke tih vijeća biti proglašene ništavima? Evo, ovo sam pokazuje u kakvom je stanju hrvatsko pravosuđe i ovi izbori su nažalost upravo onaj ogledan primjer političkog dogovora HDZ-a i SDSS-a na uštrb prvenstveno hrvatskog naroda u nacionalno miješanim sredinama, posljedice na području istočne Slavonije i Baranje. Evo, nadam se da će Ustavni sud što hitnije dati neki pravorijek s obzirom da stvarno smatramo da se ne može nekom omogućiti dva puta glasovanje za istu instituciju i da se istovremeno ti isti mogu dva puta kandidirati za recimo predstavnika u općinskom gradskom vijeću, dok većinskom narodu to nije dozvoljeno. To nema nikakve veze sa pozitivnom diskriminacijom, to je diskriminacija većinskog hrvatskog naroda u odnosu na nacionalnu manjinu. Zahvaljujem se. Evo, to vas ne pitam.